Za ovo Dankovo predavanje je super ovo kad se može pokazati. Znači, super kad se može na licu mjesta pokazati. Da te vidi ljudi pod malo. Ko je ovo, kad se neće priča da svak na prvo može vidjeti, ovo je nešto što je ovak malo abstraktnije i što je zapravo jedan proces koji se ne može ilustrirati osim da sami pođete kroz to. I to je nešto što ćete trenirati još dosta vremena kako pripremiti penički ustroj. E sad, zašto pripremamo penički ustroj? To je zapravo jako dobro, ali evo, nekakvih par, zašto ne bi bilo iznenađenje? Iznenađenje su super. Neki cilj ovako najširi koji se može postaviti je da nam penjanje bude jedno ugodno ispunjavajuće iskustvo, da u tome uživamo, da nas dalje to motivira, nakon sljedećeg uspona da jedan čekamo da odamo novi uspon, da se iz uspona vratimo u nekakvom koliko stanju, da hoćemo ići opet u nekakvu situaciju i da nas to ne spriječi da penjamo u budućnosti. To je neki najširi cilj. Znači ne želimo niti se dovesti neke opasnosti da se ozlijedimo pa nam sve to dojadi, niti želimo biti previše strašljivi pa da zapravo uopće ne počnemo penjati kako se spada. Znači želimo se pripremiti za uspon da to prođe na nekav način kako mi to zapravo želimo i da dobijemo iz penjanja ono što hoćemo. E sad, kako da dođemo do toga? Prvo sad jedna mala ilustracija, ja volim te neke šemice, grafike i to, a onda ću vas s tim matetirati kroz cijelu prezentaciju. Ako zamislimo da je ovo taj proces našeg uspona, počeš od kreveta do kreveta, od doma kad smo se probudili, otišli na uspon dok smo se sigurno vratili doma. Ova ovako, recimo žuta linija, bi predstavljala nekakvi najoptimalniji put kako smo mi napravili naš uspon. Znači najmanje vremena smo potrošili, najmanje smo se izložili jeziku, najmanje smo se namučili, stvar je išla elegantno, nismo ponijeli previše opreme, ni premalo, sve je teklo savršeno. I to je nešto što zapravo je cilj da vi izvježete. Znači da znate napraviti neki uspon koji god da odaberete, da teče najglađenije. E sad, naravno, planina je predvidiva, svašta se rješava, stvari mogu ići malo nekim drugim tokovima, to ćemo se uvijek rješavati, do nekih situacija koje su još ekstremnije, puno su, staze su uže, kako se to kaže, sve neke drastične situacije, do nekih, naravno, situacija koje nas vode u bez, odnosno vode nas u smrtu. Znači, u penjanju smo mi konstantno okruženi nekakvim odabirima, koje nas mogu voditi više prema ovoj žutoj stazi, prema ovim stazama, a može nas to odvesti u situacije koje su pogibene. Čak i ako kažemo da je neko ozljeđivanje, to isto nije ta bezizlazna situacija i ona ima svoj neki proces dalje. Znači, kad se ozljedite, vi se onda izvlačite, znači opet dolazite na kraj puta, to je isto nešto što moramo imati neku uvagu. Ali poanta cijelog ovoga je da zapravo priprema uspona mora biti takva da vi imate sve, cijelu ovu sliku uvijek, da znate sve šta vas čeka, sve moguće alternative, sve opcije, da jednostavno cijeli proces penjanja vama bude kristalno jasan i da znate prema tome donositi ovdje. Nekad ćete, kad krenete u neke teže uspone, vaš uspon će više izgledati kao ova crna linija. Nekad ćete vi namjerno krenuti u lakši uspon pa odabrati namjerno svjesno nekakvu težu situaciju da nešto izvježbate, da se istrenirate, da napredujete dalje, ali to je uvijek u kontroliranim okolnostima. Znači vi ste shvatili cijelu sliku tog uspona, šta se sve tu dešava i svjesno ulazite u taj proces na najsigurniji moguće. E sad, to je recimo neka ilustracija tog procesa od početka do povratka. No, taj proces nije baš tako jednostavan. Postoji puno nekakvih odabira koji se mogu napraviti, puno različitih nekih situacija, kako nešto napraviti, svašta nešto, samo ovako šetiti malo za zabavu, da to proučavati, svašta. E sad, da bi mi predvidjeli cijelu tu neku kompleksnu sliku od koje se sastoji jedan
usta. Znači imamo neki, imamo neki stvari od pripreme do nekih neželjenih stvari itd. Dobro sad, neko se s tim trećira. Uglavnom, ja sam pokušao to podijeliti u ovako jednih šest kategorija, koje, preko kojih bi, znate, zabavno, preko kojih bi mogli obuhvatiti tu cijelu priču. Znači, prva stvar je odabir partnera s kim ćete penjati, odabir planine i smjeri u tom planinu koju ćete penjati, proučavanje svih mogućih detalja smjera, odabir sve moguće opreme, sve što nosite ruksak, puno pojas i tako dalje, na sebi, neka logistika oko cijelog uspona i psihološka priprema za uspon. To je nešto što bi ovako opremno bilo nekih šest kategorija koje su se većina toga može smjestiti. E sad, ja ću proći kroz te elemente, za neke stvari ću imati primjere, za odabir partnera ću navesti jedan primjer, ali evo, sad redom ćemo proći kroz sve te elemente da dobijete malo detaljniji osjećaj šta se to može uključivati. Naravno, da puno toga ćete još čuti, neke stvari ćete usput učiti, ja ne mogu sad ovdje sve reći, nego ovo je jedna općenita priča o pripremi da dobijete što više osjećaja toga. Dakle, odabir partnera. U trenutku kad se vi navežete, vi možete zaboraviti na to ja sam ja, druga osoba je neko drugi, ja sam odgovoran za sebe, on je odgovoran za sebe. Od tog trenutka vi postajete zapravo jedan organizam koji funkcionira zajedno. Posebno kad se krene u stijenu, o tome koliko će brzo napredovati nas, koliko će to biti sigurno, koliko će to glatko teći, koliko ćete zadovoljni i sretni izaći nakon svega toga, ovisi tome koliko je taj organizam usklađen. Koliko se vi razumijete dobro s partnerom, koliko ste se dobro dogovorili itd. Prema tome, tu su neki četiri elementa. Znači, prvo je poznavanje partnera. Da znate s kim penjete. To osoba je računljiva, nije računljiva, kako će se ponašati u kriznim situacijama, kako će se ponašati u nekim drugim situacijama, kako se razumijete s tom osobom. To ćete polako, što ćete više penjati, vidjet ćete da je to vrlo, vrlo bitne stvari. I to je jedan posebni element u penjenju koji u drugim situacijama gdje uvijek surađujete s nekim, ovdje tu stvar puno više bliska. Ulazite u jedan opasan proces i ulazite s osobom koja morate imati apsolutno povjerenje da je život, možete povjeriti. Druga stvar je dogovor i usklađenost. Prije uspona treba se uskladiti oko svih ovih elemenata pripreme uspona. Znači sve ove točke kroz koje ćemo sad proći, to morate proći s partnerom. Znači da imate tu sliku o vašem usponu, sve, od opreme, znači sve ove elemente, da imate jednaku sliku sa partnerom. Da nije da sad on misli da se stvar radi ovako, vi radite onako, to se treba zajednički provjeriti sa partnerom. Također, tokom uspona, neke stvari će se mijenjati. Postaće vam naporno, prošlo dosta vremena, dolazi loše vrijeme, dolaze neke nove okolnosti. To sve treba komunicirati s partnerom da bi nekakav plan uspona bio zajednički. Znači, ta neka usklađenost mora postojati. Postoje situacije kada mi ne možemo predvidjeti sve elemente i nekad ćemo penjati sa manje poznatim partnerima. To nam se može desiti u slučaju da smo došli neko penjalište i želimo nešto penjati, a nismo s nikim se dogovorili. Pronađete nekog, malo nešto se dogovorite, vidite kako ovo samo funkcionira. Tu morate napraviti neke stvari usklađivane da vidite da li imate istu komunikaciju, da li iste stvari nazivate istim nazivima, da li procedura penjanja, to ćete još proći kasnije, je ista itd. Znači neke stvari morate uskladiti. Treća, najnepovoljnija situacija je kad ste se našli u stijeni, da si morate pomoć sa nekim koga ne znate, nekakva je izvanredna situacija, i vi apsolutno ne znate ništa o toj osobi, nemate podataka i to je nešto iz osobnog iskustva koje ću sad kao primjer navesti, bi preporučio da se to izbjegava ukoliko nije stvarno pitanje života ili smrti i ne postoji neka drugačija alternativa. Evo, to je 2011. godina, partner i ja se penjamo na ovaj simpatični ovaj šiljak ovdje, tako nešto više iznad 4000 metara, između Kurmajera i Šamanina. I penjamo zapravo ovaj jedan smjer, evo, to je jedna skica, po ovom zapadnom gridu. Jako lijepi smjer, super, preporučen svakako u nekom trenutku, nije nešto pretežak i tako. Usred uspona susrećemo nekako dva starija Britanca, gledaju iskusni,
dobrodušni i sve to zgodno zadnje se penjemo prema gore. Negdje pred kraj mi vidimo da oni imaju nekakva vrlo kratka užeta i da neće moći apsadati, znači spustiti se na stijenu po ovoj strani, što je puno lakše, nego po ovoj strani gdje to traje puno duže, već je bila večer, bilo bi dobro da to ide brže. Ali i pitamo kako se misle spustiti, ne znam kako, i zamolio nas da apsadaju po našoj užeti dom. Mi smo imali sve spremno da ima se može spustiti po toj strani. I u tom trenutku moj partner govori, ne dolazi u opcije. To se sad ja malo našto zatečem, gdje je sad to neka solidarnost, kako to da nećemo pomoći ljudima, da ih ne uhvati mrak, silost i tako dalje. Jer se kačem užitom, se može posjeći na ovoj strani. I ništa, kao vidjet ćemo na vrhu, koliko će biti sad. Kad smo došli na vrhu, oni su se fino smjestili u mjesto za apsel, kao oni nas čekaju, moramo se spustiti skupa dole. I onda ništa, kažem, može, nema problema. Spustimo se jedan cuk, tu mi se piše mjesto spašavanja, to ćemo objasniti zašto se pušta dole. Britanac se kreće prvi spušta dole. Ja sam primijetio u trenutku da je on nešto nervozan, idemo čim prije dole, tako mi je bio skoncentriran. Nakon 20 metara on se nešto uspaničio da je promašio štand, da nije nešto, počeo je nešto petljati, nije imao prste naveza kopča za uža, provrnuo se na glavačke i ostao bez svijesti. Znači on je dole na nekom trenutku dole, ostao bez svijesti. Njegov partner se u međuvremenu, kad je nešto pomagao, da isto se spuštao po užitu, isto je zapeo negdje dole, oni su uglavnom, sad to je druga priča, uglavnom oni su zapeli negdje dole. I sad, to je na kraju završeno spašavanje helikopterskim koje je došlo nakon 4 sata po nas, ali koja je zapravo poanta? Mi smo se povezali s njima, nismo uopće znali kako će oni reagirati u kojoj situaciji, da će se dovesti od njega, nismo znali kako su opremljeni, nismo znali da oni imaju, da oni jedinu užat po kojoj smo mi mogli doći do njih, što su oni zaglavili uže, da je bila kod tog ruksaku koji se prevrnuo, nismo znali da nemaju mobitel, i još niz stvari koje su zapravo dovele do te situacije da smo se mi našli ni krivi ni dužni u nekoj nemoj. Na sreću sve je dobro prošlo, nas u negdje oko ponoći su nas spustili dole, Britanci su došli k sebi i sve to bilo u redu. Ali evo još jedan primjer isto o tome da ne znate s kim ćete se zapravo sresti, koliko je zapravo može vama biti briga za tu osobu kako da se ona snađe, a možda da osobi uopće nije briga za vas. Nakon što, kod tog spašavanja mi smo ostali bez dosta opreme, odvezali smo mužeta i još neki komadi su nestali. Kad smo ih kasnije zamolili da podijelimo troškove, oni se više nisu uopće javljali i tako, to je bila jedna situacija tog susjeta. Ukoliko postoji alternativa, ukoliko ne možete provjeriti sve stvari, što je jako teško u nekakvim kratkom niskom roku, tu treba biti stvarno oprezan s kim ulazite u nekakvu kombinaciju. Ok, vratimo se sad na standardnu priču dalje. Odabir planine i smjer. Znači, kada krenete sad penjati na škole, vi ćete imati nekakve afinitete, neke stijene će vas privući, neko će vam pričati o nečemu, naći ćete osobu da opet je tu tema naveza, naći ćete nekog koji ima slične želje i odabiti ćete neku planinu i u njoj zatim neku smjeru koju bi htjeli penjati. Znači, neko područje gdje ćete penjati. To će vam primarno gdje ćete ići, kada ćete ići, će vam najviše misliti o tome kako je vremenska prognoza, koje je doba godine, već ćete naučiti u cijelom tom procesu šta se penje u koje godine, kad se penje južne stijene, kad se sjeverne stijene, kad se one penje u Alpama, kad nestaje snijeg, kad je suho, kad je hladno ovdje itd. To ćete već nekako dobiti osjećaj za to, ali prema tome ćete vi zapravo odabrati kad je idealno vrijeme za otići u neku stijenu i u neki smjer. Naravno da ćete i smjer morati bažariti prema vašim sposobnostima, u školi ćete već dobiti neke osjećaje koje vam ocjene pašu, čemu uživate. Tu nemojte isto biti nešto pretjerano opterećeni s tim. Jednako uživa osoba koja penje četvorke, koja penje sedmice ili osmice, tu bitno je da se nađete svoju nekakvu područje u kojem se najbolje osjećate i naravno da ga razvijate i dalje i u tome uživite. Znači prema tome ćete odabrati smjer koji ćete penjati. Kada odaberete neku lokaciju, uvijek imajte spremno nekakve alternativne uspone u toj blizini.
Znači može se desiti da ste shvatili da ste prekasno došli, da su uvjeti mokri u stijeni, da su razne situacije, da je gužva u smjeru, da ćete izgubiti previše vremena. Razne okolnosti na licu mjesta mogu pokazati da to nije možda bio najbolji odabir. Pa da vam ne propade cijeli izlet, pripremite se skice, izanalizirajte uspon za nekoliko, znači cijelu pripremu prođete kroz neko za više smjera i prema dužina dana, lokalni uvjeti mogu vam odrediti da odaberete neki drugi smjer umjesto to koji ste planirali itd. Znači, to je tema odabira mjesta i smjera uspona. E sad, najbitniji dio koji isto ja ne mogu sad tu predetaljno proći kroz to, jer za većinu ovoga ćete još čuti druga predavanja, je detalji smjera. Znači opet imamo taj nekakvi cijeli proces od pristupa do ulaska u smjer pa sve do silaska u smjer. Morate proučiti cijeli, znači cijeli proces kako će to proći, da znate sve s čim ćete se susresti, koliko možete saznati informacija, da ne bi imali nekakvih onako, blank spotova u toj slici šta vas čeka u stijeni. To se znači način pristup kako doći do stijene, gdje je lokacija ulaska u smjer, imati detaljno proučene opise težine dionica, gdje se nalaze opasnosti nekakve, gdje su očekivani neki problemi, gdje ćete se malo više namučiti, gdje manje, koji su neki orijentiri. Često je situacija da se vi po sceni tražite, ne znate jeste u pravom smjeru, su otišli u drugi smjer, jeste se potpuno pogubili. Morate imati neke orijentire prema kojima ćete znati da ste barem okvirno negdje u smjeru. To je kod nekih smjerova to je lakše, kod nekih su skice toliko šture da jednostavno po 50 metara nemate nikakvu oznaku i morate nekako se orijentirati prema nekim drugim stvarima. Znači saznati gdje su orijentiri, koje su moguće opasnosti, gdje su nekakva kritična područja, gdje je stijena loša, gdje pada kamenje, gdje se treba kraće zadržavati, gdje su neki teži detalji itd. Alternativni izlazi, vrlo bitna stvar. Znači, za svaku nekakvu potencijalnu situaciju, što se može desiti, da zaglavite neku tu nevjeru i to, vi morate imati plan alternativnog izlaska iz smjera. Hoćete li se popustiti do gore, hoćete pobjeći u drugi smjer, hoćete apsalo dole, koje su mogućnosti. U svakom trenutku vi morate biti spremni da možete pobjeći tamo gdje jeste. To je neka ona garancija da ćete vi ostati u onim linijama, ono što smo pokazivali, da nećete otići u one crvene. To je onda neka sigurnost u tom smislu. I naravno silazak iz smjera, da li ide apsurd, da li se lazi oko, kuda hoćete se, ako se hvati mrak, hoćete po mraku znati sići sa te stijene, nećete, lampica, tako da. Zato je dobro i nabaviti neke novosti iz prve ruke, pitati nekog koji je nedavno penjao, to je uvijek ilustrativnije nego kad čitate neko vodič ili gledate nekakve skice, kada neko kaže kako izgleda smjer koga je penjao prije tjedan dana, puno će vam biti stvar jasnije gdje je pristup, gdje je ulaz i tako dalje. Također neke stvari se mogu mijenjati u smjeru, neko je bio pa je vidio da je puno vode pa će vam reći ne idete tamo, mokro je, sklisko je i tako dalje. Znači neke novosti s prve ruke su uvijek dobro došle. Na temelju svih tih informacija vi radite plan uspona. To isto neće sad detaljno prelaziti, ali to uglavnom uključuje vremenski plan, da znate kad morate ući u smjer, kad se morate probuditi uopće ujutro, kad morate ući u smjer, kada na kojoj točki želite biti da bi sigurno prije mraka izašli van itd. Tko što penje, na koji način, ko će penje kao prvi, ko će penje kao drugi, neke stvari to sve je dobro da uskladite s partnerom, da ne bi bilo nekih nedoumica tokom penjenja, način penjenja, to o tome ćete čuti dalje, raspodjela opremu, ko nosi koju opremu itd. Znači, to je nekako na temelju svih elemenata koji ste saznali da će vam se uspon moći desiti, vi radite plan uspona kako da ga provjerite. Okay. Tu isto sad neću puno pričati, jer o svemu tome opet slušate konstantno. O skicama ćete isto čuti dosta, odjeća i obuća, hrana i voda za uspon. O tome ćete sve čuti puno više, ali svemu tome treba voditi računa. No, ono što je i nešto od ostalih elementa, prvo pomoć, lampica, nožić, što u svemu ćete to čuti još. Ono što je bitno kod toga, da ćete se uvijek susretati sa konfliktom između toga da hoćete biti sigurniji i konforniji, da ponesete više opreme, više nekakve stvari za obuć, više hrane, više vode, ali ćete onda biti teži
bit ćete spori i onda će zapravo opet će biti stvar opasnije, jer stvar traje duže, brže se, prije ćete se umoriti, doći će nevrijeme, past će vrat i tako nešto. Znači, tu je konstantna nekakav balans između toga što manje uzeti, a opet biti koliko toliko komforan, ne nahladiti se ili ostati kompletno dehidriran ili se loše osigurati u stijeni. Znači, taj nekakav balans ćete uvijek raditi kako spakirati taj obstak. Evo, registracija šta se sve tu može koniti, ali vidite to. Ok, logistika. Logistika, tu se stavljaju tri stvari koje možda nisu skroz povezane, ali ima neka linija koja može povezati. Prognoza, možda nešto što ćete najviše promatrati prije uspona, pogotovo kad krenete u zimu, kad počnete gledati temperature plus minus 2 stupnja, sve je to bitno. Prognoza vremena će definirati kako će biti situacija u stijeni, brze promjene vremena u Alpama, to ćete sve nekako već vidjeti kako to funkcionira, ali prema tome ćete vidjeti da li uopće uspon moguć, nije, da li trebate hvatati neki prozor kad je prognoza dobra i tako dalje. Šta sam htio reći, prijevoz. Nekad ćete se spuštiti na drugu stranu planine, kako ćete se prevesti nazad do auta ili do... Znači kako riješiti taj neki transportni dio do uspona. I osoba, pratitelj uspona, uvijek kad idete na nekakav posebno složeni uspon, potrebno je da neko zna o tome šta vi radite. U slučaju nekog problema da je neko svjestan gdje ste i da može u slučaju vašeg nejavljena, ako ste rekli vratit ćete se do tad, da će provjeriti, prvo će kontaktirati vas, da se u redu ako se vi nejavljate, kontaktirat će spašavanje ili će sam vas potražiti ako je negdje blizu. Znači neko ko je zapravo ostane sigurno, a prati što vi na neki način radite. Također ta osoba može davati, ako traje više dana uspona, neke informacije o prognozi, kako je nova situacija, da dolazi ta ciklona brže ili sporije itd. Isto tako kad prolazite po planinskim domovima, upišite se u knjigu, napišite šta vam radite, koji uspon ćete raditi, da u slučaju nekog dužeg traženja mogu detektirati gdje se nalazi. Psihološka priprema penjača, to je nešto što će vam se baš puno i... O tome se puno baš i previše ne priča, to je nešto što ima zapravo jedan dosta individualni krak. To će svako raditi na neki svoj specifičan način, ali tu se postavljaju neka pitanja kao za početak zašto se uopće penje, koja je vaša motivacija. Probajte imati neku zdravu motivaciju za vaš uspon. To je neko isto osiguranje da ćete to napraviti na sigurniji način i da će na kraju biti zadovoljni s tim. Znači, da li neki ljudi penju, ne znam, zbog slave, zbog nekoj popularnosti, neki će penjati zbog ostavila ih cura, pa su sad u nekom skroz modu, on će imati skroz neki ljudi za ti, možda penjite, jednostavno to volite raditi itd. Probajte naći neku zdravu motivaciju za penziju. Možda u početku ćete imati svakakve motive, ali čim prije to počistite da imate zdravu motivaciju za to. Lokalno prije samog uspona pratite vaše raspoloženje i motivaciju pred uspona. To je nešto što je isto dosta bitno. Jeste pretjerano nabrijani na uspon, jeste onak rezignirani, nemotivirani. Kakva je vaša situacija? Imajte neko zdravo raspoloženje koje će osigurati da ćete vi u usponu biti mirni. Da to bude neko normalno stanje da idete u uspon, ali neko previše entuzijastično stanje, previše neko letargično stanje, to ništa baš neće dovesti do neke dobre situacije. I ovo nešto što sam ja nazvao skeni uspona, cijela ova priprema vama znači daje tu sliku kako bi taj uspon mogu izgledati. I vi stvarate jednu mentalnu sliku šta vas čeka. To naravno nikad neće biti identično ono što će vas dočekati. Ali svejedno, kroz nekakvu to skeniranje te slike, vi promatrate da li ima nekakvih zona s kojima se ne osjećate u njih.
kad prolazite mentalno kroz cijeli uspon, da li u nekim elementima ima nekih spotova gdje je nešto nejasno, gdje s čim se nosjećate dobro, nešto nije razriješeno. Ta slika mora biti zapravo jedna vrlo, vrlo čista slika da vi možete neko staloženo krenuti u samoću. Evo, to je sad neko tih šest tema koje smo sad recimo prošli. Zanima nešto vremena za to. Dobro, mislim sam sad kroz drugi primjer proći da jedan ovako malo složeniji uspon koji je bio 2012. godine, koji zapravo dobro pokazuje neke elemente. Odabir planine, to je bio uspon na Mont Blanc, preko jednog jako dugačkog grebena, Perpetuel Imperial, se zove smjer, koji ima različite kombinacije suhe stijene u ovoj zoni, zatim nekakvih apsara, spuštene dole, penjena po nekoj polu niz stijeni, na kraju po snijegu se penje na vrhu Mont Blanc. Odabir je ispao na to, jer to je jedan ovako klasični lijepi smjer na koji smo i partner i ja bili vrlo zainteresirani i gotovo da smo 3 mjeseca o tome raspravljali o svim detaljima, cijelu ovu sliku stvarno to su bili četvrti, ja to ne znam, onako stotina redaka. Već 3 mjeseca smo pričali o tome koje ćemo gurtne nositi i ne znam šta se. Uglavnom, partner, znači s jedne strane Krešan i Milas, ja sam s desne strane, to su slika nakon uspona. A ovdje jedna slika koju sam zapravo izdvojio nakon drugog bivka i spavanja u stijeni, znači to je druga noć, koju smo proveli bez hrane i bez vode nakon jedno dva dana. Tu se može vidjeti koliko smo usklađeni pogledima, onako polo, kako da se neko sletao, onako palio po leđima. Buđenje u jutro, ali vidi se da smo u nekom istom stanju, tako slažili smo bili. E sad, priprema detalja uspona, vi ćete skupljati podatke sa različitih strana, iz nekih vodiča, sa interneta, opisa. Ovo je čisto primjer što smo mi za sve ovaj uspon morali skupljati, znači nekakve skice pristupa, fotoskice, nekakve vrlo šture ručne skice koje su ljudi stavili na internet, gdje, evo, možete vidjeti tu između jedan cug, recimo ovo nešto, to je 30-40 metra dužina, evo ima jedan znakić, tu se nešto dešava, pa jeste sad mi tamo ili niste, nekakve orijentije poput ovih šiljaka, znači kad se došli na šiljak, onda to je valjda taj šiljak, da bi sam dole negdje, tako dalje. Znači, dosta tih nekakvih informacija, što više opisa informacija koje će vas nekako putiti da se ne pogubite tamo, da znate šta vas čeka i da gubite što manje vremena, tražići od ćete lijevo, od ćete desno. Zatim nekakve fotoskice koje na nekim mjestima pokazuju kuda se treba proći najbolje, da bi se izbjegla neke opasnosti, gdje se spušta, gdje se apsela, do nekakvih skica, ovaj primjer ovog dugačkog apsela, gdje ćete vi zapravo i prevoditi neke stvari i zabilježiti se. Zabilježiti neke dodatne informacije koje će vam trebati za uspon. Oprema, vrlo specifična stvar kod tog uspona je bila da zapravo jako malo ima slobodnih varijanti. Znači to je nešto već vrlo blizu one crvene linije gdje da jedna stvar ode krivo nastupa povlačenje. Znači do to da je krivo spakiran ruksak, da ima kilu više, da ste nešto krivo od opreme poneli, da nešto od vremena se pokvari, jako malo ima mogućnosti bijeći. Znači sve mora teći vrlo, vrlo lako. Isto jedan element je da u cijelom smjeru, to se vidi možda i na ovoj skici, na 2 mjesta se može izaći smjer. Povratak je vrlo, vrlo težak. I, znači prvi uspon traja 3 dana najčešće i prvi dan se znači, na 2 mjeseca se može elegantno izaći iz tog smjera unutar ta tijela. Znači, nema puno nekakvih mogućnosti izbora. Tako da je prikupljanje odabira opreme tu bio jako
zapravo jako dugotrajan proces gdje smo mi doslovce svaki karabinak smo vagali na nekim onim gramskim vagama i gledali ovo ima 10 grama više. Onda bi rekao pa šta sa ti 10 grama, ono rađe da ima 10 grama kuskusa malo više pa da je ne tako, da sve nekako balans bio oko svega toga. Na kraju, što se pokazalo, mi na kraju nismo uspjeli popasti cijeli smjer, mi smo završili prvi dan, to je ovdje se vidi gornji dio smjera, znači taj gornji dio nismo prošli, donji dio koji ide još ovdje dosta, znači od ovog svega ovoga, smo završili smo uspjeli na vrhu Gimlar, otkud smo se spustili dole. I kako je došlo do te situacije, jednostavno to ljeto je snijeg bio puno više. Znači, snijega nije bilo, ovdje se vidi da postoji snijeg nekako na pjesmu. Znači, ili ovdje postoji nekako snijeg, ovdje. Te godine snijeg se pojavio tek ovdje. I to kad smo došli na vrh, mi smo vidjeli da je sljedeći snijeg neki ovdje. Bili smo nešto spori, jer smo se dosta malo preko moto smo se pakirali, bilo je to kuskusa malo previše, koji smo onda bacali iz tijela kako smo penjali dalje. I mi smo zapravo vrlo brzo ostali bez vode. Što je uzrokovalo dalje, da nismo mogli ništa jesti, sve je nekakva suha hrana, to kad ste žedni, tako da zapravo dva dana skoro nismo mogli ništa jesti do povratka dole. I tako je pala odluka je pala da smo se morali spustiti zapravo nazad i ne ići dalje, jer bez snijega bi prije dugo bi trebalo, to bi bilo reći prvo. Tako da smo tu morali odlučiti da se povlačimo iz smjera. I taj jedan parametar da je snijega bilo, evo, da je bio snijeg na 200 metara niže, on bi se pojavio i na ovom vrhu, mi bi ga mogli stopiti i oni bili bi stvarno bila više. Ali da to, taj parametar da se zapravo htjelo da se spustimo dole. Evo, to je sad to gledano. Znači, evo tu da ide neko smjer. Dužina smjera je oko 1200 metara, dosta ima malo viših odseka koje treba savladati sa teškim usikom, zato pa je naša bila dosta bitna. I eto, to je to. Tako, to je sve. Sve je super. Čekaj, evo, Milo se vratio sa svom jednom nogom, gdje pogriješio svim ovim, to je... To je drugi smjer. Dobro. Drugo kanal. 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 Drug